Dobar dan iz Potočara, gdje je izložba u stvari još uvijek u toku, uz prisustvo mnogih zvanica koje je teško prepoznati jer nose maske na licu zbog mjera predostrožnosti zbog pandemije koronavirusa. Javljamo se dakle iz Potočara, iz izložbenog prostora gdje je upriličena izložba slika Safita Zeca u povodu 25 godina genocida u Srebrenici. A Srebreničani kažu kako 25 godina pamte, pokopavaju, posjećaju i prepričavaju. A Memorijalni centar Potočari, formalno otvoren 2003. godine, mjesto je očuvanja sjećanja na žrtve genocida i suočavanje sa onima koji zločine negiraju. Kako su umjetnici među onima koji su najsnažniji saveznik očuvanja i širenja istine o Srebrenici, Memorijalni centar u Potočarima donio je odluku da tematiku genocida stave u prvi plan, da to bude velika, trajna i globalna tema, a ne mala i lokalnog karaktera. Jer umjetnici pričaju posebnim jezikom, njihova djela ostaju i traju dugo, oni služe očuvanju kolektivnih sjećanja i kulture sjećanja. Napisane su knjige, pjesme, oratoriji i poeme na temu genocida, a ova izložba Egzodus slikara svjetskog glasa Safita Zeca novi je putokaz ka dubljem smislu spoznaje događaja iz 1995. godine i očuvanja sjećanja na najstrašnije zločine još od holokausta. Uz podršku grada Sarajeva uvrštena je u zvanični program obilježavanja 25 godina od genocida u Srebrenici, a opus se sastoji od još tri ciklusa dijela Ruke na licu, suze i zagrljaji. Na ovim platnima autor je radio posljednjih 20 godina inspiriran pijetetom prema ljudskim tragedijama, srebreničkom genocidu, tragičnoj ljubavi Boška i Admire i temi bježanja savremenoj tragediji migranata. Smisao izložbe je da ukaže koliko je važan kontinuitet u građenju i promoviranju mira i dijaloga. Opusom Egzodus Zec je postavio pitanje može li se od duboke ljudske i umjetničke potrebe, od snage slikarskog jezika, sačiniti lice jedne tragedije koje će pomoći da se nikada više ne ponovi besmisao i dubina boli ove ljudske patnje. Odgovor je na ova pitanja mnogi prisutni danas ovdje tražio, također i još uvijek traži dok izložba traje, želeći na taj način da svojim uznemirenim pogledima prema motivima slika Safita Zeca budu dio onoga što će pokušati spojiti one strašne, tragične dane i tragične prizore koje Safet Zec prikazuje na svojim slikama. Ovo mjesto, bola, neprebola, bit će domaćin ciklusu Safita Zeca Egzodus naredna tri mjeseca. Dok manifestacija, dakle, u sklopu svih programa obilježavanja 25. godišnjice genocida u Srebrenici još uvijek traje, iz Potočara, iz Memorijalnog centra za regionalni dnevnik javio se Džemre Tuzlić.